U novostima od 18.45 donosimo. Podignuta optužnica protiv predsjednika Boračke organizacije Republike Srpske Milomira Savčića. Stvari u Crnoj Gori treba smirivati, poručili patrijarh srpski Irinej i Aleksandar Vučić. Od sutra nove cijene cigareta u BiH, kutija skuplja od 10 do 30 peninga. Milioni ljudi već dočekali 2020. godinu. Sutra sunčano uz promjenjivu oblačnost. Budite objektivno informisani, novosti televizije K3.